Slijedi priča o zanimljivoj i originalnoj ideji. Na rubovima zagrebačkih nogostupa osvanula su pročelja zgrada, prozori i vrata. Serija Mali Zagreb umjetnika Filipa Filkovića zaživjela je na društvenim mrežama. Za sad kao fotomontaža u virtualnom svijetu s ciljem da zaživi i u stvarnosti. Nitko ne gleda dolje, bacamo opuške, gume za žvakanje. No Filip Filković odlučio je pod nogama Zagrepčana stvoriti neki drugi svijet. Došao sam na ideju naprosto ajmo staviti nešto dolje, možda neke prozore, neka vrata, da ispadne neka nastamba, neki mikro svijet koji može funkcionirati ispod tog nekog našeg doma. Ovim minijaturama želi skrenuti pozornost na male stvari koje nas čine sretnima i uljepšati nam stvarnost koja dugo nije bila ovako teška kao u 2020. Ne preporučuje se rukovanje, grljenje, sastanci s ljudima, kave, druženja, ali možeš ići u nekakvu svoju avanturu, možeš ići u neku šetnju i možeš neku maštu svoju razraditi. Iako je riječ o fotomanipulaciji, realističan izgled samih umjetničkih dijela munjevito ih je proširio društvenim mrežama. Zato su građani krenuli ulicama u potragu za Malim Zagrebom. Puno medija se javlja, puno ljudi žele odgovore, zapravo žele to vidjeti u stvarnom prostoru i mi smo već krenuli u kontakt sa teze Zagrebom, naprosto da pokrenemo neki dijalog, da vidimo na koji način bi to bilo izvedivo. Htio bi da je to legalno. I fizički opipljivo, stvarno poput reljefa ili skulpture, a možda i trajno. Ne samo za građane, nego i posjetitelje, turiste, koji će stvoriti svoju priču, svijet baš po vlastitoj mjeri.